Svake sedmice zasjeda operativni štab za pitanje migracija, a informacija o istoj temi pred državnim ministrima nađe se na svakoj sjednici vijeća ministara. I regionalni ministri protekle sedmice okupili se u Sarajevu i razgovarali, a sljedeće sedmice sastanci na evropskom nivou. Ipak BH ministar sigurnosti Dragan Mektić tvrdi da crveni alarm nije upaljen, te da samo pojedini pokušavaju uplašiti građane migrantskom krizom. Mnogi žele, opet da kažem da ovo bude problem, ne mogu jednostavno da podnesu činjenicu i onda na ove migracije vežu sve i svašta kao da ovo sad najveći svjetski bezbjednosni izazov i najveća svjetska bezbjednosna prijetnja i tako dalje, ali nadam se da polako sve to dolazi na svoje mjesto. Drastičnog povećanja broja migranata u Bosni i Hercegovini nema, jer je naša zemlja, kako kaže Mektić, tranzitna zona. 6513 migranata ušlo u zemlju. 5887 migranata iskazalo namjeru za azil. 611 migranata podnijelo zvanični zahtjev za azil. 571 osoba vraćena. A ko tačno i kuda ulazi u Bosnu i Hercegovinu nije posve jasno ni Mektiću. Iznesenim podacima ministar je demantovao sam sebe kazavši da situacija i nije tako bezazlena. I kada BH vlasti uspiju obezbijediti tehničke kapacitete, morat će se pozabaviti i sigurnosnom situacijom. Imate među njima osoba koje mogu predstavljati prijetnju, postale migrante koji su skloni fizičkim obračunima, napadima, imate osoba koje su ovisne o drogama i tako dalje i tako dalje. Iako su našoj zemlji odobrena 2 miliona eura, Mektić kaže da je to premalo sredstava da se država nosi sa problemom migracija. Umjesto sistemskog rješenja, državni ministar predlaže donatorske večeri. Svakim danom ovo postaje sve skuplji i skuplji posao i za rješavanje upravljanja ovom migracijskom krizom trebat će veliki novac. Prema njegovim riječima, Bosna i Hercegovina nije odgovorna za migrantsku krizu, nego je njena žrtva. Pa će ako druge države, kako najavljuju, zatvore granice, to učiniti i Bosna i Hercegovina. Imajući u vidu poroznost BH granica, nije znao objasniti kako će to biti učinjeno.